danas nam je zaista jedan divan dan, našem Vučku je rođendan, 38. tačnije po redu, i danas je Vučko odlučio da izađe u grad i da zapravo umjesto da primi poklone, da podijeli poklone našim sugrađanima, da pozove ljude na olimpijske planine i da zaista pokuša održati taj olimpijski duh Sarajeva i olimpijski plamen, još jednom podsjeti sve mlade generacije šta je u stvari i kako sve to treba da izgleda. Bjelašnica ovih dana ima i dosta sadržaja koji je usmjeren upravo u promociju olimpijskog duha. Tako na Belašnici svi naši posjetioci već od danas mogu zaista uživati u skijanju kroz ogromne brojeve popusta. Svi naši sugrađani mogu pored uživanja u olimpijskim ljepoticama zaista i posjetiti naše dragulje poput Skenderije i besplatno klizati, uživati u tim uslugama. Također posjetiti Olimpijski muzej u Sarajevu i zapravo i vidjeti šta je tu olimpijsko nasljeđe našeg glavnog grada. Pored toga, tu su i brojni sadržaj koji će se upriličiti i na Igmanu, kao što je posjeta, odnosno trening za naše posjetioce u nordijskom skijanju. Zapravo želimo upoznati ljude i malo sa nordijskim disciplinama. Evo sada kada su i naši predstavnici, reprezentativci u Pekingu, zaista želimo da to bude neka atmosfera koja će taj olimpijski duh Sarajeva podići na neki nivo. I zaista na kraju svega imamo i upriličen doček našim olimpijcima koji će biti održan na Bjelašnici, i nekako je to zajednički ta neka olimpijska priča koju ovaj grad ima na kraju krajeva.